going to lead off the jam session on his famous theme number, Flying Home. You ain't fooling me. Oh, you nasty. Dobrodošli u drugi po redu webinar o radijskom mediju. Danas se bavimo pisanjem. Ovaj set webinara donosi vam tim Skladišta znanja, projekta Solidarnosti, Europskih snaga solidarnosti, sufinanciranog od strane Agencije za mobilnost i programe Europske unije. U novinarskom pisanju prepoznajemo više različitih novinskih rodova. Neki od njih, poput vijesti, izvještaja i prikaza, zovu se monološki novinski rodovi, dok se drugi, poput izjava, anketa i intervjua, nazivaju dijaloškima. Novinarsko pisanje u radijskom kontekstu nešto je drugačije od pisanja za tisak, budući da je namijenjeno tome da se čita na glas. Zlatno pravilo koje na radiju često ponavljamo, stoga je pišite kratke rečenice. Vježbati možete tako da napisane rečenice i vi pokušate pročitati na glas. A u ovom webinaru ćemo naučiti kako pisati neke od najčešćih formi s kojima ćete se susresti na radiju, vijesti, priloge i emisije. Kod pisanja novinarskih vijesti uvijek vrijedi pravilo 5V i 1H. Ona označavaju pitanja who, tko, what, što, when, kada, where, gdje, why, zašto i how, kako. A to znači da vijest koju napišete mora odgovarati na gotovo sva ta pitanja. To naravno ovisi o njenom sadržaju. Zgodno je znati da najvažnije informacije valja staviti na sam početak, uvod teksta, a ostale rasporediti u ostatku vijesti. Uvod se obično naziva i glavom, a ostatak vijesti tijelom. Veoma je važno da vaša vijest bude informativna, dakle odgovara na spomenuta pitanja, ali i da bude sažeta i jasna. Iako izgleda jednostavno, za pisanje vijesti ponekad je potrebno i dosta vježbe. Uzmimo za primjer nedavnu vijest o lansiranju svemirskog broda s ljudskom posadom na međunarodnu svemirsku postaju. Lansiranje SpaceX-ovog svemirskog broda s posadom s Floride na međunarodnu svemirsku postaju odgođeno je sa subote na nedjelju. Do odgode je došlo zbog jakih vjetrova, objavio je u petak šef NASA Jim Bridenstine. Astronauti će na postaju doputovati kapsulom Crew Dragon koju je konstruirala tvrtka SpaceX. Tu vijest zatim možemo i proširiti dodatnim informacijama za koje mislimo da su slušatelju korisne ili zanimljive. Lansiranje iz svemirskog centra Kennedy na Floridi prema novom planu predviđeno je za nedjelju u 19:27 sati. U posadi se nalazi 4 astronauta koji kreću na 6-mjesečnu misiju na međunarodnu svemirsku postaju. I tako dalje. S obzirom na to da u ovom webinaru učimo o radijskom načinu izvještavanja, vijest možemo proširiti i tonom, odnosno snimljenom izjavom. Uzmimo za primjer vijesti sporta o utakmici hrvatske reprezentacije. Iako im je trebao samo bod kako bi osigurali ostanak u Ligi A Lige nacija, hrvatski reprezentativci poraženi su u Solni od Švedske s 2:1. U blijedoj partiji vatrenih, Šveđani su slavili golovima Kuluševskog i Danielsona, koji je s 10 minuta prije kraja zabio autogol i tako pomogao Hrvatskoj da popravi gol razliku, koja bi mogla odlučivati o tome tko će biti posljednje plasirana momčad skupine. Uoči posljednjeg kola Hrvatska i Švedska potpuno su izjednačene, imaju po 3 boda, identičan omjer u međusobnim susretima i gol razliku -6, pa će ostanak u Ligi A ostvariti ona reprezentacija koja ostvari bolji rezultat u utorak. Rezultat utakmice komentiraju izbornik Zlatko Dalić. Pa mi smo došli odigrati dobru utakmicu i osigurati ostanak u Ligi nacija u elitnoj skupini. Za to nam je dovoljan jedan bod, međutim nećemo igrati na jedan bod, igrat ćemo na pobjedu. Imamo jako teškog protivnika, što je pokazao u Zagrebu. Respektiramo ih jako puno. Bili su drugo vrijeme bolji protivnik od nas u Zagrebu. Mi smo utakmicu dobili, neće nam biti nimalo lako, nimalo ugodno, jer ovakva situacija kako je i zaista očekujem težak game, tešku utakmicu, ali vjerujem u svoju ekipu, u našu igru i da ćemo ostvariti svoj cilj. U posljednjem kolu Hrvatska će utorak u Splitu ugostiti Portugal, dok će Švedska gostovati u Francuskoj. Idealan ton trebao bi trajati oko 20 sekundi ili kraće, kako bi slušateljima bilo lakše održati koncentraciju. Zvučne zapise i izjave možete snimiti sami, pomoću mobitela, diktafona ili kojeg drugog uređaja. No, novinarima su preko njihovih institucija na javnim servisima poput HINA-e dostupne razne audio i video snimke te članci i vijesti koji smiju slobodno koristiti. O obradi zvučnih zapisa u programu Adobe Audition naučit ćete u jednom od idućih webinara. Prilog je duža radijska forma u kojoj možemo ubrojiti razne novinske rodove, poput izvještaja ili prikaza. Najčešće ćemo se u radu susresti sa izvještajima, primjerice izvještajima s neke izložbe, utakmice ili drugog događanja.
Prilozi mogu biti i najave događanja u kojima razgovaramo s nekima od aktera koji nam pobliže objašnjavaju o čemu se radi. Prije ubacivanja relevantnog tona, odnosno izjave, treba napomenuti ime i prezime osobe koja je dala određenu izjavu. Važno je i da prilog bude jasan i informativan, te da ima jasan uvod, razradu i zaključak. Uzmimo za primjer nedavnu akciju organizacije Greenpeace, koja je Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja predala peticiju za zabranu plastičnih vrećica. Organizacija Greenpeace je u srijedu Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja predala peticiju za zabranu laganih plastičnih vrećica. Peticijom žele potaknuti vladu da zabrani lagane i vrlo lagane plastične vrećice te ukazati na štetnost onečišćenja jednokratnom plastikom. Više o štetnosti plastike rekla nam je aktivistkinja Greenpeace-a Petra Andrić. I Hrvatska i svijet utapaju se u jednokratnoj plastici čija proizvodnja raste iz godine u godinu. Velike količine te plastike završavaju u okolišu, pronalaze put do mora koja postaju najveća odlagališta otpada na svijetu. Ugrožavaju morske životinje i također dospijeva u hranidbeni lanac. Peticiju je potpisalo čak 65.000 građana Republike Hrvatske, a aktivisti Greenpeace su pred zgradu ministarstva donijeli dvometarske rekvizite, prekriženu plastičnu vrećicu i broj 65.000 koji simbolizira broj potpisnika peticije. Istaknuli su kako ovom akcijom vladu žele potaknuti na implementaciju europske legislative o jednokratnoj plastici. Ova peticija dolazi u pravom trenutku jer je na javnom savjetovanju novi zakon o održivom gospodarenju otpadom. U tom zakonu će se regulirati također, odnosno prenijeti dio europske direktive o jednokratnoj plastici i mi ovdje također i putem e-savjetovanja i ovim događanjem apeliramo na ministarstvo da to prenošenje direktive u hrvatski zakon bude ambicioznije. Na uručenje peticije Greenpeace je pozvao ministra Tomislava Ćorića, a umjesto njega peticiju je preuzela pomoćnica ministra za procjenu utjecaja na okoliš i održivo gospodarenje otpadom Anamarija Matak. Tonove koje smo ranije spomenuli morate posebno naznačiti i napisati točno ime pod kojim su spremljeni. To radimo kako bi tehničar u režiji znao kada ih treba pustiti. No o ulozi tehničara i onome što se radi u studiju, a što u režiji, razgovarat ćemo u kasnijim webinarima. Svoju emisiju, koja se može sastojati od vijesti, priloga ili intervjua, naučit ćemo kako napraviti u posljednjoj epizodi. Ovaj set webinara donosi vam tim Skladišta znanja, projekta solidarnosti Europskih snaga solidarnosti, sufinanciranog od strane Agencije za mobilnost i programe Europske unije.